Dobar dan, lijepo vas sve srdačno pozdravljam. Sazvali smo ovu pres konferenciju da bi informirali javnost kako ćemo pokrenuti peticiju kojom ćemo tražiti od Ministarstva zdravlja da ne odobri pripajanje ljekarne Đakovo ljekarnama Osječko-baranjske županije. Ujedno tražimo od Osječko-baranjske županije i župana da kao vlasnici rodilišta poduzmu sve kako bi osposobili i stvorili uvjete za njegovo ponovo otvaranje. Kako bi se dala dozvola ministarstva za njegovo otvaranje, županija ga mora opremiti, to znamo. Tražimo od gradonačelnika Vinkovića da ne obmanjuje više javnost svojom lažnom brigom za Đakovo i Đakovčane, jer nam 14 godina pokazuje i s ovim primjerom da ga skupa sa svojom partijom, koja god ona bila kroz sve ove godine, zanima samo vlast po svaku cijenu. Gospodine gradonačelniče, da, upravo ljudi, kako ste rekli, znaju tko smo i što smo u Đakovu i ne možemo se više skrivati iza građana, prebacujući krivnju i odgovornost na druge, jer ste ovaj grad opustošili zbog svoje lijenosti i neznanja u žalosnih 14 godina propadanja za koje ste vi najveći krivac. Da, gospodine gradonačelniče, ovo ovdje je novi HDZ, od naroda i iz naroda, što vama naravno ne odgovara, a onaj stari koji više ovdje ne stanuje, s kojim nas želite poistovjetiti, on je vaš gazda. Vaš gazda je onaj koji je opustošio Slavoniju i Đakovo i koji nas skupa s vama pustoši i danas s otpadnicima iz tog, kako ga nazivate, starog HDZ-a s kojima danas sukreirate vlast u Đakovu. To se potvrđuje i na ovom slučaju ljekarne Đakovo, kojim nekome pripremate privatizaciju isti kako bi vam vaša partija vjerojatno za zaslugu dala još jedan mandat u Saboru. Ja vas molim, objasnite članovima HDSSB kako ste htjeli prijeći u vama taj mrski HDZ dok je Glavaš još bio u zatvoru. Koje ste kombinatorike krojili i s kime? Gdje ste bili kad je đakovačko gospodarstvo propadalo i kad su se na jednak način privatizirale tvrtke, a radnici slali na burzu? Vama je to odgovaralo jer ste mogli druge optuživati i glumiti lažnog spasitelja. Što ste učinili u 14 godina vladanja, osim što ste potrošili oko 700 milijuna kuna kroz proračune i zadužili nas kreditom, nas i one koje dolaze poslije nas? Rekli ste mi da ste kredit podigli jer su Raspudić i Soldo pokrali grad 2009. godine, za onih 6 mjeseci kad su vladali. A sad, kad sukreirate vlast sa tim starim, kako kažete, HDZ-ovcima, koje je naša stranka nečasno isključila, na prošloj sjednici gradskog vijeća velite da nitko nije ništa pokrao. Kada ste lagali? Onda ili na ovoj sjednici gradskog vijeća? Vi ste onaj koji godinama obmanjuje Đakovčane, pričama o boljoj budućnosti, pravdajući svoju nesposobnu sadašnjost tuđom prošlošću. Vi ste onaj koji ste nas prodali jednoj politici koja nije kadra pomoći Slavoniji, nego nad njom parazitira. I vi ste, gospodine gradonačelniče, prevara koju skupo plaćamo 14 godina. Vi ste pravomoćno osuđeni kao i oni u čiji ste HDZ htjeli, a sad sjede u Remetincu. Vi ste osoba bez principa i moralnih vrijednosti koja brine samo o sebi. I ovom prigodom vas stoga opet pitam, gdje je 17.950.000 kuna namjenskih sredstava za koje ste podigli kredit, a potrošili ste nenamjenski? Je li to možda vaša stranka potrošila, je li to cijena još jednog vašeg saborskog mandata na račun svih nas Đakovčana? Đakovčanima je dosta vaše demagogije i prevara jer ste pokazali nedavno izigravanjem demokracije, kombinirajući s vijećnicima samo kako bi ostali na vlasti. Stoga na kraju, od vas kao gradonačelnika, kakav god da jeste, tražim da se zauzmete da se ljekarne Đakovo ne pripoje ljekarnama Osječko-baranjske županije i da svog stranačkog kolegu, župana Vladimira Šišljagića, potaknete da opremi đakovačko rodilište kako bi ministarstvo dalo dozvolu za njegovo ponovno otvaranje. Hvala lijepo.